Od ukupno 5189 građana s pravom glasa na biralište ih je izašlo 1607, odnosno 31%. Od toga je 70% građana bilo protiv, 28% za, dok je 1% bilo nevažećih listića. Očito interes za tu temu nije onoliki koliko smo predviđali da će biti kod samog raspisivanja referenduma, ali evo i na taj način htjeli smo dati do znanja da želimo slušati mišljenje građana. Ne slaže se s time građanska inicijativa Pravo na čisti grad. Drže da datum provođenja referenduma nije bio najpovoljniji zbog spajanja državnog praznika s vikendom. Nadalje, drže da je izlaznost pokazala da su Buzečani itekako zainteresirani za temu, te da je njihov stav protiv kompostane ravnomjerno raspoređen na čitavom području grada. Ovakva izlaznost i rezultat referenduma obvezuje gradonačelnika i vijećnike da preispitaju odluke donešene do sada, a građansku inicijativu Pravo na čisti grad da razmišlja o eventualnom prikupljanju novih 20% potpisa kako bi se Buzečanima omogućio novi, pravedniji referendum. Ukoliko građanska inicijativa donese 20% potpisa, o referendumu više ne odlučuje gradska uprava nego Ministarstvo uprave, znači tu postoji procedura koju oni dalje tumače i mi dalje u tom dijelu nemamo ovlasti. Damir Kajin smatra da su građani Buzeta rekli ne kompostani, prljavom kapitalu i pranju novaca. Pita se i zašto je plomenski referendum po njima prošao, a po čemu buzetski referendum nije prošao? Po čemu bi to plomenski referendum trebao obvezivati Vladu Republike Hrvatske, a zašto buzetski referendum ne bi trebao obvezivati gospodina Žulića i gradsku vlast? u međuvremenu projekt buzetske kompostane ide dalje. U procesu smo dobivanja lokacijske dozvole koja bi možda već danas trebala biti spremna, nakon toga predaja glavnog projekta i skupljanje financijskih sredstava i izgradnja same tvornice. Predviđamo, ukoliko sve bude kako treba, a nemamo razloga sumnjati da neće biti, da bi do kraja godine tvornica već trebala biti izgrađena. Pa bi se tako kompost na tržištu mogao naći već u proljeće 2016.